Ja vas sad molim, ja se nadam da me svi čujete. Nema mikrofon, ali mogu vikat, prosvjetar sam. Roma ne može nabaviti ali mikrofon. Imam ja od... Dobre, nema veze. Mislim da me svi čujete, nismo u tolikom broju. Hvala vam na ovom pljesku, ali bi vas molila za jedan gromoglasan pljesak za sve nas koji smo printali plakate, lijepili, okupili se na ovom suncu i uostalom usudili se izaći van. Hvala! Ja nemam svoj transparent, ja sam izradila kao tipični povjesničar pregled Markovog trga kroz dekade, tako da i turisti mogu vidjeti kako je to izgledalo nekada, kako izgleda danas. Ovo nije naša posljednja akcija. Ja stojim kao što ovdje piše, to je moja jedina poruka o onome tko je odredio ovu ogradu, neka se prepozna sam, da stojim sa svojim imenom i prezimenom i da želim razgovor i dogovor sa osobom koja ima ime i prezime. Ne sa nekom agencijom, ne sa ministarstvom, ne sa ministarstvom koje će mi kasnije odgovoriti. Želim razgovor sa osobom s kojom mogu ispregovarati uvjete prolaza preko Gornjeg grada.